Naći ćemo onoga koji ti je to učinio. Ti ćeš se oporaviti i borit ćemo se zajedno, dobro? Čije dijete? Šta me gledaš tako, imam pravo znati, je li moje? Jelena, prosti. Slušaj, makri mi se od kćeri. Zašto mi uništava život, zašto? Ti si napisala da si ti do Ores Prpić, da ga lažeš od prvog dana. Pa koliko mora biti ljubav jaka da to sve oprosti? Ne znamo hoće li Ivan nikad više hodati. Ti misliš o mene isto što i svi drugi, jel da? Što se događa? To bi ja volio znat. Drugo ime ljubavi. Od ponedjeljka do petka u 20.15 na Novoj TV.